Minijature za radoznale. Arhetipovi esencijalnih ulja. Timijan, malena biljka intenzivnog okusa i mirisa. Kroz povijest su ga koristili mnogi narodi diljem svijeta, koji su ga smatrali čudesnom biljkom. U današnjoj minijaturi za radoznale o eteričnom ulju timijana govori Zrinka Jezdić iz Aromavita instituta za aromaterapiju. Timijan spada među najstariji miris. Točno, timijan spada među najstarije mirise, često korištene, sa jasnim namjerama nekog liječenja, iscjeljivanja ili zaštite. Timijan po arhetipu je mudrac ili djed. Timijan je istinski, ima snagu pronicljivosti, to je njegova duhovna vibracija, što znači da on može osjetiti, prepoznati, uočiti i točno djelovati tamo gdje treba. To je čudo, jer ga kao i arhetip koristim u integrativnoj aromaterapiji i najčešće kod ljudi koji su u afektima, koji su u raznim oblicima neuroza, gdje timijan pomaže da se taj ta emocija, to biće sredi, dakle da se smiri. U aromaterapiji zbog svog mirisa koji je tako jak, oštar, prodoran i pronicljiv, ga se koristi baš kod panike, strahova, anksioznosti i tih raznih psihičkih situacija u kojima se čovjek osjeća rastrgano ili u konfliktu. Mudrac je netko kog svako priželjkuje, barem čuti. Daj Bože razgovarati s njim. A sad zamislite da ga možete imati kao savjetnika za cijeli život. Timijan ima tu oštrinu, on zna zaustaviti, taj arhetip zna reći ja sad stani, promisli ili jednostavno tu svoju, ubojito spoznajno oružje te oštrine, jer djeluje poput lasera, staneš, moraš udahnuti, staneš i promisliti. To je njegova snaga i nezamjenjiv je u aromaterapiji, pogotovo i u integrativnoj, a i u kliničkoj. Iako je on ima puno fenola, to su spojevi sa kojima se treba znati rukovati u kontekstu arhetipa i energetskog djelovanja i samog mirisa. To je spoj koji nama puno toga otvara i omogućava i rješava, ali u kliničke svrhe on može biti malo preoštar, što znači da može izazvati iritaciju, a i u nekim slučajima nekrozu, odumiranje tkiva ako se ne zna koristiti. Kako god, iz kojeg god kuta ga pogledamo, on je efektivan, on je efikasan, on je učinkovit, on je naprosto sastavni dio prve pomoći u esencijalnim uljima. Suha inhalacija timijana pomiješana malo sa majkom lavandom, ocem čajevcem, to je jedna ekipa koja nas sigurno može voditi u životu i čuvati na životnom putu. Vjeruje se kako su timijan koristili Sumerani prije 5000 godina, najvjerojatnije kao fumigat. Stari Grci uljem timijana masirali su tijelo nakon kupanja. Rimski vojnici dodavali su ga vodi za kupanje prije bitke, kako bi ojačali. Škotski Brđani pili su čaj od timijana za snagu i hrabrost, te spriječavanje noćnih mora. A u srednjem vijeku su grančice timijana zataknute u revere vitezova koji su odlazili u križare. Nazvavši ga tam, stari Egipćani dodavali su timijan smolama za balzamiranje i koristili ga za izradu parfema. A Grci su timijanom začinjavali neke vrste sira i dodavali ga pićima i dimljenom mesu, te ga koristili za dezinfekciju zraka kako bi spriječili širenje bolesti. Iz povijesti je važno znati da isto također kao i sve dobro poznate i rekli bi jake biljke imaju više tisućljetnu tradiciju po porijeklu sa Mediterana, što znači dakle opet naša draga dobra stara Grčka i ekipa okolo koji su prepoznali njegovo djelovanje.
Koristili su ga u ljekovite svrhe Grci, no međutim isto su ga koristili kao miris, kao parfem. I to vrlo muževan parfem, koji im je davao, navodno, snagu, moć, hrabrost, dakle sve ono što se, kao piše, muškom rodu da bi trebali biti i koje kvalitete trebali njegovati. No, isto tako su vidjeli da djelu ima jaka antiseptička svojstva. Da, timijan je jaki antiseptik, izuzetno jak i moćan, ali zbog opet fenola treba ipak paziti, ne može ga se tako lagano ili bez puno razmišljanja koristiti kao čajevac, nego ipak treba znati s njime. To su dakle već i Grci negdje uvidjeli. S druge strane, timijan se često palio kada su vojnici, dakle Grci, Rimljani, jer sad malo idemo na Rimljane, išli u boj ili u neki rat, jer opet im je davalo, dakle, tu neku snagu. Kroz vrijeme je timijan naravno isto dobio svoje mjesto u raznim pomadama, kremama, otopinama kojima su se liječile rane. Zanimljivo je kod timijana. Ima sposobnost da napravi red u našem umu i u našim mislima, u našim percepcijama. Sa druge strane, tu nam je i slavna Hildegard von Bingen, dakle iscijeliteljica, travarica. Njena spoznaje su vrlo jake, znanstvene čak, tako da je njoj timijan bio jedan od favorita, posebno u liječenju dišnog sustava i smanjenja boli kod lokomotornog sustava, ali isto tako i za smirivanje psihički promijenjenih osoba ili nestabilnosti. Svakako tu treba još i reći Karla Velikog, tako da i Karlo Veliki je bio oduševljen samim timijanom, tako da je izdao naredbu, odnosno stvorio je zakon gdje su kuće i dakle ljudi, obitelji morali saditi timijan po zakonu zato da bi spriječili bolesti. Dragi slušatelji i slušateljice, stigli smo do kraja još jedne minijature za radoznale. Na sudjelovanju u emisiji zahvaljujemo Zrinki Jezdić, autorici knjige Arhetipovi esencijalnih ulja. Ulomak iz dijela čitala je Majda Makovec, snimatelj Renato Drvodelić, autorica Sanja Milovac. Do slušanja.